Prvo pitanje je, budući da su prošli tjedan završeni radovi na izgradnji prometnice u naselju Breg Ivanovci, koji su uključivali izgradnju proširenja županijske ceste Labin-Koromačno sa lijevim skretačem. Interesira me kakvi su planovi za daljnje povećanje sigurnosti te ceste koja je vrlo opasna, te kada se može očekivati produženje trotoara za pješake i daljnje intervencije na prometnici. To je prvo pitanje. Drugo pitanje je da se u zadnjih mjeseci primijetio sam novo plavo-bijele oznake na postojećim obilježenim planinarskim putevima gdje se inače koriste crveno-bijele markacije, ali i na mnogim drugim do sada neobilježenim starim pješačkim putevima, pa me interesira više informacija vezano za taj poduhvat, a pogotovo da li će se ti putevi od sada dalje biti redovito održavani, čišćeni i na koji način će biti sve to skupa prezentirano šetačima gdje će se moći vidjeti znači popis svih tih puteva kako bi se ih moglo proučiti. Zadovoljstvo nam je reći da je Županijska uprava za ceste zaista se dosta aktivirala oko županijske ceste kroz Kapelicu. Tako su 2017. godine izradili projekat rekonstrukcije, uključujući rekonstrukciju postojećeg nogostupa na potezu od Novog raskrižja na završetku Starci do skretanja za Kanfarelići, a sada se upravo radi projekat rekonstrukcije ceste na sljedećoj dionici od skretanja za Kanfarelići do Morčaki, s tim da na toj potezu nemamo pješačku stazu, pa je grad Labin se uključio sa sufinanciranjem projekta da se u projekat uključi i nastavak nogostupa. Tako da vjerujemo da je time će biti stvoreni dobri uvjeti da ŽUC može onda planirati i sredstva i za izgradnju i rekonstrukciju ceste na tom dijelu, pa će se evo i na tom dijelu osigurati veća sigurnost građanima, kako za pješački promet, tako i za kolni promet. U tijeku je jedna vrlo interesantna i ja sam siguran vrlo korisna akcija koju provodi Turistička zajednica grada Labina. Radi se o ažuriranju mapa naših pješačkih staza. Znači, znamo da je naš Labin okružen sa vrlo lijepim zelenilom, znamo da se i Rabac i Labin orijentirao na outdoor aktivnosti i znamo da sve više ljudi, kako turista, tako i domaćih ljudi koristi sve te staze, pa smo stoga odlučili na Vijeću turističke zajednice i na skupštini da uložimo dodatne napore, dodatna sredstva. Angažirali smo tvrtku Sportbox koja trenutno vrši soft markaciju na terenu, znači sigurno ste se uvjerili uzduž Labina, ali i svih tih staza i po Rapcu, i prema Raši, i prema Ripendi, Kapelici, Rogočani, uglavnom cijelo područje grada, označavaju se plavo-bijelo-plave pruge, to su soft markacije. Nakon toga ide označavanje sa putokazima. Putokazi će biti malo na par lokacija gdje će brojevi biti tako da ćete moći prepoznat stazu i po imenu, ne znam, staza Svetog Justa, Centorina staza ili nešto slično, ali puno bitnije od toga bit će i QR kodovi i staze su uvedene u sustav GPS-a. Tako da ćemo dobiti dodatni prostor i za šetnju i za naše turiste. U sve to, te staze kako se markiraju, tako se pomalo i čiste i mislim da je ovaj sustav uvođenja kontrole preko turističke zajednice na sve pješačke, znači to možete pogledati već danas na stranicama turističke zajednice Županije Istarske, znači to su Istra Trail staze i vjerujem da će biti brzo i na stranicama turističke zajednice grada Labina. Svi vi koji imate pametne telefone moći ćete preko QR koda na lokaciji gdje god budete očitati mape i normalno sve mape, prospekti biti će u svim uredima turističke zajednice općine Raša, u hotelima, u ugostiteljskim objektima, tako da mislim da je ovo jedan pravi projekat koji će saživjeti, ja se nadam, već od mjesec dana.